Žao mi je što je došlo do ove nove situacije. Ostali smo bez jednog važnog igrača za Ligu nacija i to mi je zaista mi žao. Nažalost, jedan izoliran incident koji je trajao minutu, možda čak maksimum dvije minute, do toga svega doveo. Mi smo preko glasnogovornika osudili svako vrijeđanje, osuđujem ja igrača hrvatske reprezentacije i to sam puno puta rekao, to mi nismo zavrijedili i to je svaku osudu. Ja sam zgorao s Markom nakon toga, njega je to pogodilo, ja ga razumijem u potpunosti i ja sam pokušao njega odgovoriti njegove odluke da napusti reprezentaciju. Nažalost nisam uspio i to mi je žao. Ja njega razumijem i ja sam ga podržao kao što sam podržao i sve igrače u nekim njihovim prijašnjim odlukama. Ovo što se dešava nakon toga je jedna velika igra. Opet se hoće stvari vratiti na početak, kako je bilo prije 6-7 godina. Ja se u to neću uvući kao izbornik, neće ne daći kao reprezentacije. Danas je ta priča gotova, a vi znate moj stav da je Hrvatska za svih nas i za Hrvatsku moraš od toga strepiti. Hvala.